Predstavnici prijedorske organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila obišli su majke poginulih boraca Stojanku Trivunović iz Garevaca i Cvijetu Dejanović iz Marečke, te suprugu poginulog borca Jelenu Ćeran iz Prijedora. Došla sam iz Velike Kladuše, tu sam izbjegla sa 5 djece, muž mi je poginuo. Eto, tako sam ostala s njima i patla se i radila i ovo kuće savila i eto. Predsjednica organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila Prijedor Zdravka Karlica izrazila je divljenje prema ovoj supruzi poginulog borca koja nije dozvolila da je slome životne nedaće. O saznanju da je Jelena operisala i drugi kuk, znači, došli smo kod nje da je posjetimo, da vidimo kako se osjeća, kako je stanje kod nje zdravstveno. Ovo je inače po meni supruga zaista heroj žena sa 5 djece, izbjegla, došla u naš grad, vidite kakvu je finu kuću napravila i na kraju sve te patnje vidite kako se razbolila. I baš mi je jako žao. I nije ona jedina, mnogo je takvih porodica i bolesnih za koje mi čak i ne znam. Sve 3 porodice su prilikom ove posjete od organizacije dobile novčanu pomoć od po 200 konvertibilnih maraka.